Sa nama je fudbaler Zrinjskog Advanka. Advan, teška utakmica, prava muška igra na kraju 0-0. Kako ste vi vidjeli susret? Pa, bilo je dobra utakmica, stvarno. Bilo je šansi na jednoj i na drugoj strani. Igralo se otvoreno s obe strane. Na kraju nije bilo golova, što je šteta. Mislim da ovaj susret zaslužuje da bude pobjedak. Zrinjski nakon dugo vremena nije dobro startao, mislim, sigurno i umor od Malma, od Europe, čini svoje, kako dalje? Pa jeste, trebali smo, ovdje nam je cilj bio da odnesemo sva tri boda stušnja, ali eto, nismo uspjeli, moramo sad okrenuti se još jače i još bolje prvenstvu i da skupimo što više bodova u narednom periodu. Ništa, hvala i mnogo sreće.